Upoznam sam jednu djevojku koja praktikuje vjeru i pokrivena je, mislim se sa njome ženiti, ali imamo jedan problem, njena majka je psički bolesna, pa se bojim da li će, će to imati lošeg efekta na naš brak. Može imati, ali ne, smije, ne, bi, ne bi trebalo to da bude razlogom da čovjek ne oženi tu djevojku. Znači imamo djevojku, njena majka je psički bolesna. Svakako da ćemo mnogo stvari, stvari treba da definišemo prije stupanja u brak, kako ne bismo dozvolili. Čovjek i žena kada stupe u brak, oni su jedna porodica, jedan tim. Zajedno nastupaju naspram problema koji dolazi iz vanštini. Tako da treba tu ženu pokušati pomoći koliko mogu pomoći, ali ne smiju dopustiti da njen uticaj znači, bude toliko velik da ne daj Bože djeluje na njih i na njihov brak lično smatram da to što djevojka, ako je moralna, ako je čestita, ako se sviđa momku, ne treba da bude razlogom da je čovjek ne zato što ima bolesnu majku, ako više tom logikom niko je ne bi oženio, već trebaju samo da stvari lagano prije braka izdefinišu šta ćemo, kako ćemo, gdje živimo, koliko dolazimo, šta radimo, kako pomažimo i držimo se zajedno tih stavova.